Super. Legenda o šahu. Kada je jedan car upoznao i naučio igrati šah, bio je ushićen ljepotom te igre. Saznavši da je tu igru izmislio jedan od njegovih podanika, naredio je da ga pronađu i dovedu kako bi ga osobno nagradio. Pronalazač je došao pred cara, bio je to skromno odjeven učenjak Želim te dostojno nagraditi za prekrasnu igru koju si pronašao, rekao je car. Mudrac se poklonio. Dovoljno sam bogat i mogu ti ispuniti svaku tvoju želju, kazao je car. Kaži koju bi nagradu htio. Mudrac je šutio. Ne srami se, bodrio ga je car. Kaži svoju želju. Ništa neću žaliti da bih ti je ispunio velika je dobrota vaša, ali dajte mi vremena za odgovor. Sutra, kada dobro promislim, reći ću vam želju. Drugog dana učenjak je ponovno došao pred cara i iznenadio ga vrlo skromnom molbom. Plemeniti care, rekao je mudrac, naredite da mi se za prvo polje šahovske ploče da jedno pšenično zrno. Obično pšenično zrno, iznenadio se car. Da, plemeniti care, za drugo polje naredite da mi daju dva zrna, za treće četiri, za četvrto osam, za peto šestnaest, za šesto trideset dva. I tako dalje. Dosta, ljutito ga je prekinuo car. Dobit ćeš zrna na svih 64 polja šahovske ploče, prema svojoj želji. Za svako polje dva put više nego za prethodno, ali znaj da tvoja molba nije dostojna moje darežljivosti. Kao mudrac, zaista bi mogao pokazati više poštovanja prema svome caru. Odlazi, moje sluge će ti tvoju vreću pšenice. Učenjak se osmijehnuo, napustio dvoranu i u carskom vrtu čekao na nagradu. Za vrijeme ručka car se interesirao da li je učenjak dobio svoju nagradu. Plemeniti care, Odgovorili su mu. Vaše se naređenje izvršava. Dvorski matematičari izračunavaju broj zrna koji pripadaju učenjaku. Car se natmurio, jer nije navikao da se njegova naređenja izvršavaju tako sporo. Navečer, car se još jednom interesirao da li je mudrac sa svojom vrećom pšenice napustio carski vrt. Plemeniti care, odgovorili su mu. Naši matematičari rade bez odmora i nadaju se da će do svanuća završiti račun. Zašto oklijevate s tom isporukom? Gnjevno je podviknuo car. Sutra, prije nego što svane, sve do posljednjeg zrna treba biti isporučeno učenjaku. Ja dva put ne zapovjedam. Ujutro su caru najavili da starješina dvorskih učenjaka moli da car sasluša važan izvještaj carin naredio da ga dovedu prije nego mi kažeš o čemu se radi rekao je car želim čuti da li je konačno učenjaku isporučena ništavna nagrada koju je sam sebi naznačio zbog toga sam i usudio pojaviti se pred vama u ovaj rani čas odgovorio je starješina. savjesno smo izračunali količinu zrna koje želi dobiti taj mudrac taj broj je toliko velik da koliko velik bio da bio. Ponosno mu je u riječ upao car, moje žitnice ne oskudjevaju, nagrada je obećana i treba je predati. Nije u vašoj moći plemeniti care da isporučite obećanu nagradu. U svim vašim žitnicama nema toliko zrna koliko treba isporučiti mudracu. Nema ga dovoljno ni u žitnicama cijelog carstva. Ne može se naći toliki broj zrna ni na svim prostranstvima zemlje. Ako želite isporučiti obećanu nagradu, tada naredite da se sva zemaljska carstva pretvore u oranice. Naredite da se isuše sva mora i oceani. Naredite da se otopi sav led i snijeg koji prekriva daleke sjeverne i južne krajeve. Neka svata prostranstva potpuno budu zasijana pšenicom. I sve to što rodi na tim poljima, naredite da daju mudracu. Tek tada bi on dobio svoju nagradu. Car je zapanjeno pratio riječi starješine učenjaka. Kaži mi taj čudesni broj. Na kraju je izustio car. Osamnaest kvadrilijuna, 446 trilijuna, 744 bilijuna. 73 milijarde 709 milijuna šest Glasio je odgovor starješine. Tako kaže legenda. Da li se to, o čemu se u njoj govori, zaista i dogodilo, ostalo je nepoznato. Ali da je nagrada o kojoj govori priča bila izražena takvim brojem, u to se možete i sami uvjeriti strpljivim računanjem. Počevši od jedinice treba zbrojiti brojeve 1, 2, 4, 8 i tako dalje. Rezultat 63. polja, uvećan dva put, pokazuje koliko zrna pripada 64. polju šahovske ploče. Traženi broj, napisan, izgleda ovako. Ako biste željeli sebi predočiti svu veličinu tog broja, Zamislite koliko bi morala biti velika žitnica koja bi primila toliko zrnja. Poznato je da u jednom kubnom metru pšenice ima približno oko 15 milijuna zrna. Znači, nagrada koja bi pripala izumitelju šaha zauzela bi približno 12 milijardi kubnih metara ili 12 tisuća kubičnih kilometara. Ako bi visina žitnice bila 4 metra i širina 10 metara, onda bi se njezina dužina prostirala na 300 milijuna kilometara, to jest dva put dalje nego od zemlje do sunca. Car nije mogao isporučiti obećanu nagradu, ali je lako mogao da je bio car i u matematici osloboditi se tolikog duga. Trebao je samo predložiti učenjaku da sam odbroji zrno po zrno, svu pšenicu koja mu pripada. Kada bi učenjak pristao da sam odbrojava zrno po zrno, neprekidno dan i noć, odbrojavajući po zrno u sekundi, on bi prvog dana odbrojao ukupno 86.400 zrna. Da bi odbrojao milion zrna, trebalo bi mu oko 10 dana brojanja. Jedan kubni metar pšenice odbrojao bi za pola godine. Za deset godina neprekidnog brojanja odbrojio bi 20 kubnih metara. Ako bi odbrojavao tako i dalje, mudrac bi za vrijeme svog života izbrojio tek ništavni dio nagrade koja mu pripada. Super!